Pa u prvom kolu play-offa smo ostvarili, da kažem, ubedljivu pobedu protiv rukometnog kluba iz Sente, kojeg smo smatrali za nekog rivala koji će biti tu u borbi za viši rang. Sad sljedeći vikend, tačnije sad već u nedelju, idemo u Vršac. To je ekipa koja ima 2 boda manje od nas, ali i utakmicu manje od nas, i eventualnom pobedom u gostima bi napravili velik korak u tom plasmanu u viši rang, u prvu ligu Vojvodine. Očekuje nas sigurno još 7 dobrih utakmica. Sve ekipe koje su ušle u play-off su, onako da kažem, konkurentne. Ističu se sigurno tu za vrh ekipe iz Rukometne akademije iz Pančeva, Rukometnog kluba iz Vršta, koji je pokazao da je ozbiljna ekipa u regularnom delu, i još Rukometni klub iz Putinac također. I nas bi naveo kao jedno od favorita sigurno. Tako da ova utakmica u nedelju, ako uspemo da pobedimo, stvarno smo, da kažem, bliže cilju, mnogo bliže cilju.